Sigurnost djece u prometu zahtjeva mnogo veću profesionalnost i angažman, posebno pred novu školsku godinu. Taj smjer pokazuju rezultati istraživanja Hrvatskog autokluba. Priča na mobitel tijekom vožnje bez sigurnosnog pojasa, velika brzina, sve su to rizični čimbenici koji mogu dovesti do smrti. MUP poduzima i znači za ovu novu školsku godinu 2016-2017 godinu napravljene su pripremne aktivnosti, znači sa strane ravnateljstva policije svim policijskim upravama i naložene su mjere koje oni trebaju poduzeti do početka školske godine, ali i opet ovoga početkom školske godine, znači da se održe kratka 20-minutna edukativna predavanja i za djecu i za roditelje, znači u svim školama na području Republike Hrvatske, znači to se u prvom redu odnosi na ovu djecu koja kreću u prve razrede. Najavljene mjere obuhvaćaju obilazak prometnica, provjeru signalizacije, eventualne promjene na znakovima. Roditelji su itekako pozvani paziti kako se ponašaju jer pokazuju primjer djeci ili ne pokazuju. Rezultati su prvo osnovno što je najvažnije su pokazali koliko roditeljima uopće važna sigurnost njihove djece u cestovnom prometu koje su rangirali na drugo mjesto, s tim da je čak 24% na prvo mjesto čak i nije važnije od bolesti. Znači polazimo od toga koliko im je važno, a onda isto tako što se tiče ponašanja kako djece, tako i vozača u samom prometu, vidjeli smo i da sama djeca nisu upoznata sa nekim pravilima ponašanja, da često vrlo stoju na rubu prometnice, da neoprezno prelaze cestu. A vozači, u biti ni roditelji su primijetili da u cirka 50% slučajeva vozači ili brzo voze, da ne propuštaju pješake na pješačkom prijelazu, niti da propuštaju pješake kada skreću desno, a kada je njima na semaforu zeleno svjetlo. Za djecu nižu od 135 cm propisana je dječja autosjedalica. Dakle, njezina uporaba nije povezana s dječjom dobi, nego s visinom. Neko će vjerojatno bio zakon, to će možda kolega iz policije bolje objasniti, koji se odnosi na godine, koji je bio vezan za same godine, a ne za visinu. Tako da očito većina njih i dalje povezuje u biti upotrebu autosjedalice na stražnjem sjedalu sa visinom, a ne sa dobi, a ne sa samom visinom djece. U istraživanju su primijenjene dvije metode, internetska grupna diskusija s 14 sudionika i internetska anketa na uzorku od 243 ispitanika. Obuhvaćena su i ruralna i urbana područja. Upozoreno je na autobuse koji ne zadovoljavaju standarde, a svakodnevno prevoze djecu. Opasnost predstavljaju i oni koji nepromišljeno istrčavaju pred vozila ili pretrčavaju u zadnji tren preko pješačkog. Još jednom utvrđeno je da su djeca jedna od najugroženijih skupina sudionika u prometu. Njihova sigurnost naš je prioritet.